vidjele su žene od mene kako sam ja pustio brkove i kako meni lijepo brči, brčići, brci stoje. Pa hoće žene, počele žene puštati brkove, čovječ ovu da znaš ono preko... Nije to lijepo za ženu da žena ima brkove, bradu i to. Mogu reko samo da vas zamislim kad ostarite jedna njena u penziji. Od svoje penzije mora odvojiti 10-15 maraka da ode kod brice da napravi linije i brčiće da obrije.